Znači, još jedanput lijepi pozdrav svima, dobrodošli i krećemo. Oni koji su s nama su, oni koji nisu, bit će s nama možda drugi put. Za one koji me još ne poznaju, koji ne znaju tko sam, moje ime je Zoran Vignjević. Ja sam suosnivač Akademije života i coaching akademije, biznis akademije na našim prostorima. Tko je ona osoba koja je krenula sa originalnom idejom? To je moja supruga Inge Rok, tako da i vidite ova dva loga na prezentaciji, ako pogledate na vaše ekrane, Inge Rok i moja malenkost. Za one koji me već znaju kako funkcionira ovaj dio webinara i nadam se da ćemo se družiti dugo, ugodno i da ćete iz ovoga izvući neke nove uvide u život koji bi vam mogli pomoći. Pomoći da ostvarite svoj potencijal. Ja uvijek kažem kako ljudi imaju nevjerojatan potencijal, ali ih uvijek nešto drži na mjestu gdje jesu i ne kreću na put na koji bi mogli krenuti kada bi vidjeli ono što vidim ja u vama. Da se razumijemo, ako se bavite coachingom, ako se bavite predavanjima, ako se bavite motivacijom i inspiracijom, često puta vidite u ljudima puno više od onoga što ljudi vide u sebi. To je ona loša strana mog posla i onoga čim se bavim. Zbog čega? Zato što je ponekad tužno vidjeti sav taj potencijal koji stoji i koji se ne miče. Ali, evo, kroz Premium Lifestyle klub ćemo nešto pokušati u tome promijeniti i vidjeti da li možemo doći do drugačijih rezultata. I gledajte, ako odete na našu stranicu, znači na ingerok.hr ili .rs za Srbiju, imamo za svaku stranicu posebnu, za svaku državu posebnu stranicu, pročitat ćete negdje onaj moj kvot kojeg ja koristim, da se razumijemo, nije moj, ali me fantastično inspirirao. Istinske odluke u životu se mjere akcijom. Ako nema akcije, niste još donijeli istinsku odluku. I to je ono na čemu, što želimo kod određenih ljudi promijeniti. Barem onih koji žele unaprijed. Da se razumijemo, ne mogu vam pomoći ukoliko niste spremni sami raditi korake. Ono što mogu vas u tome podržati i mogu vam pokazati na koji način doći do rezultata koje želite. S druge strane, da se razumijemo, ne postoji razlika između mene i vas. Ja nisam niti bolji, niti sam pametniji, vjerojatno ste čak pametniji od mene. Nema razlike između mene i vas. Znači, što se toga tiče, isti smo. Imam ja svoje plave minute, svoje loše dane i vrijeme kad se osjećam neugodno. Ono što mi ovakva predavanja i gdje mi ovakva predavanja pomažu je u tom segmentu da u momentu kada sam loše volje, kada nisam onakav kakav bi trebao biti, da znam koja predavanja držim drugima i da se moram ponašati u skladu onoga što predajem. Ovo je ona pozitivna strana onoga što radim. Pozitivna strana za mene. Znači, ako me pitate što je moj prvi korak ukoliko želim biti sposoban, dobar i ukoliko mogu ovo znanje primijeniti, počnite ga prenositi na druge. Počnite ga jednostavno prenositi na druge. Mislim da će vam to biti velika vrijednost i da će vam to pomoći da narastete na onaj nivo na koji želite narasti. A da budemo iskreni, svi ste ovdje večeras na ovom webinaru iz jednog razloga. Želite nešto više biti, raditi ili imati. Bez obzira u kojoj redoslijedu. I vidjet ćete kroz večerašnji webinar
da se puno toga može napraviti, popraviti i učiniti. Daću vam nekoliko malih smjernica. Ukoliko imate kraj sebe papir i olovku, koristite ih. Nemojte samo slušati, zapišite ono što želite, što za vas ostavlja određeni utjecaj i što na vas ostavlja određeni dojam. Kako budete pisali stvari, koristite tri slova kraj natuknica ili rečenica koje koristite. U prvom redu, ako zapišete rečenicu koja vas stvarno inspirira i motivira i želite je iskoristiti u svom životu, stavite kraj te rečenice malo slovo P. Malo slovo P. Što bi to značilo za vas? Primjeni u svom životu. Ukoliko vam se nešto ne sviđa i ukoliko želite neki rezultat drugačiji, uz tu rečenicu stavite slovo Z, zamijeni. Mogli bi reći promijeni, ali onda bi bila dva slova P, pa ne biste znali da li je primjeni ili promijeni. Znači, primjeni i zamijeni. I treće slovo, neka bude za onu lekciju koja vas se dojmila, a koju želite nekome prenesti ili transferirati. Znači, prenesi znanje, transferiraj znanje i stavimo kraj te rečenice slovo T. Znači, T za transfer, prenesi znanje nekome, P za primjeni kod sebe i Z za zamijeni kod sebe. Jednostavno da budete brži i efikasniji, i ovo ću vam ponavljati na svim webinarima kroz koje budemo išli zajednički, kroz koje zajednički budemo prolazili. Zbog čega? Zato što mislim da je to od veće važnosti za vas. Znači, današnja tema je kako funkcionira ljudski um. I zbog čega smo izabrali ili zbog čega sam izabrao baš tu temu kao početnu temu? Iz jednostavnog razloga, zato što naše tijelo, genetika i gdje smo rođeni, pod kojim suncem, u kojoj državi, ne igra ulogu na rezultate koje imamo. I kad ovo govorim, molim vas da me u ovome pratite i da jednostavno, dok ne završim, da ne osjećate nikakav otpor prema onome što govorim, jer nije potreban nikakav otpor. Pratite me samo jednostavno u onome što govorim. Kasnije možete zaključivati da li je to ispravno ili ne. Ali krenimo od toga da ništa nije ispravno i ništa nije loše dok ne uspoređujemo jedno s drugim. Tako da, ako krećemo od toga, naš um je centar svih naših operacija. Naš um se sastoji od dva dijela, od svijesti i od podsvijesti. Svjesni dio uma je otprilike 20% odgovoran za sve ono što činimo. Odgovoran, ako možemo govoriti o bilo kakvoj vrsti odgovornosti. Naša podsvijest je odgovorna za 80% svega što činimo. Naša podsvijest ili ona naša manja svijest. Sad, zbog čega je bitno razlučiti koje su te dvije vrste svijesti? Znači, svjesni dio uma i podsvjesni dio uma, iz jednostavnog razloga zato što imaju potpuno različite funkcije i potpuno različito djeluju na ono kako mi razmišljamo, kako se ponašamo, kako reagiramo na situacije, kako prihvaćamo ili odbacujemo mogućnosti, prilike, okolnosti, ljude, stvari i sve ono što nas okružuje. Znači, krenimo od podsvijesti. I ako pogledate ekran,
vidjet ćete na ekranu da je podsvijest u ovom slučaju, vidite jednu malu figuru, o figuri ću kasnije, puno više, vidite dole tijelo, vidite ruke, vidite noge i gore vidite donji dio glave koja je potpuno otvorena. Zbog čega je potpuno otvorena? Zato što ova slika prikazuje našu podsvijest i u našoj podsvijesti leži kompletno naše programiranje koje smo dobili kroz 4 generacije. Što bi to značilo za vas efektivno? Što to znači za vas danas? Što to znači za vaše rezultate danas? Da najveći dio uvjerenja koje danas imate, što su uvjerenja ili paradigme, kako ih mi zovemo, uvjerenja ili paradigme, najveći dio uvjerenja nisu vaša uvjerenja, već su naslijeđena od vaših roditelja, od vašeg djeda i bake, pradjeda i prabake i njihovih djedova i bake. Znači, 4 generacije su danas efektivno u dijelu naše podsvijesti koji nas čini onakvim kakvim jesmo. Znači, jedan dio su naši preci, znači naša familija, to je jedan dio, a drugi dio je naša okolina. Naša okolina nas na isti način programira. Znači, ono što vidimo, ono što vjerujemo, to postaje efektivno naša stvarnost. Ok? Krenimo od tuda. Zbog čega je to toliko bitno? To je bitno zato što ako znate da ste programirani i da program kojeg danas vrtite, a program o kojem ja govorimo, to je vaše uvjerenje da nešto možete ili ne možete, i da se razumijemo, od momenta kad nešto mislite da možete ili ne možete, vi ste u oba dva slučaja u pravu. Znači, da li možete ili ne možete, uvijek ste u pravu. Ljudi koji misle da mogu su u pravu. Ljudi koji misle da ne mogu su isto tako u pravu. Znači, bitno je što vjerujete, što mislite i kako je vaše programiranje. Ono što je lijepo je što vaše programiranje možete promijeniti. I ako krenemo na sljedeći slajd i pogledajte vaše ekrane, vidimo sad kompletnu figuru, ono što mi zovemo stickman ili stick osoba. Pred malo je bio Proktor u Beogradu i mogli ste vidjeti stickmana. Proktor se ujutro ni ne digne bez stickmana, ja mislim. Ono što vidite kod stickmana je da je glava puno veća od tijela. Zbog čega? Zato što je jednostavno ono što nas pokreće, tijelo je samo odijelo od mesa. Je tako. Sad, na koji način razmišljamo? Mi razmišljamo kroz nekoliko faza. U svjesnom dijelu uma, a to je ovaj gornji dio svijesti, to je ovaj gornji dio glave, u njega prihvaćamo ideje. Ideje mogu biti pozitivne, mogu biti negativne i ne moramo govoriti samo o idejama, možemo jednostavno govoriti o mislima. U svjesnom dijelu uma mi se igramo mislima. Mi razmišljamo, mi rasuđujemo, mi gledamo da li je nešto moguće, da li je nešto nemoguće, igramo se životom onakav kakav bi mogao biti, odbacujemo te ideje, prihvaćamo te ideje u zavisnosti od mjesta na kojem se nalazimo. Znači, efektivno u svjesnom dijelu uma prihvaćamo i vrtimo nove ideje, nove mogućnosti. Znači, za vas nova mogućnost bi bila promjena rezultata koje danas imate. Da li su oni dobri ili loši, ne ulazim u to. Uopće mi to nije cilj analizirati. Ja samo znam da, s obzirom da ste ovdje večeras, da želite nešto biti, raditi ili imati drugačije od onog što je danas. Sad, ako pogledamo efektivno na stickmana, vidimo da gore imamo jedan mali oblačić i imamo X u sredini oblačića. Taj X je ono što mi zovemo X tip ideje.
ako je X tip ideje u skladu sa onim što osjećamo, i sad vidite da imamo malo srce u našem podsvjesnom dijelu uma i u tom srcu je isto X. Znači, ako su naša svijest i naša podsvijest u određenom skladu, ili reću na drugačiji način, ako ideja koja nam je pala na pamet je u skladu s onim što vjerujemo da je za nas moguće, a znači to je ovdje efektivno, ako je naša ideja u skladu sa onim što je za nas moguće, što vjerujemo da je za nas moguće, mi ćemo napraviti određeni korak, stavit ćemo naše tijelo u pokret, vidite strelicu na dole, i ono što će tijelo će raditi ono što je u skladu sa našim mislima i sa našim osjećajima. Ovo se još zove stav, ili za one koji su dobri u engleskom, ovo bi se reklo, ovo se zove attitude, naš stav. Što je stav? Stav je kada su misli, osjećaji i akcije. Znači, misao, podsvijest i ono što činimo u istoj liniji, u skladu jedni sa drugima, onda možemo govoriti o određenom stavu. Još nije bitno da li je taj stav pozitivan ili da li je taj stav negativan. Bitno je samo da kad su te tri stvari u skladu, imamo određeni rezultat. I taj rezultat će uvijek biti X rezultat. Što bi to značilo za vas? To bi značilo za vas ovako. Ako vjerujete da ste dovoljno sposobni da za sebe kreirate novi posao, ovo je vaša ideja. Ako je ona u skladu s onim što vjerujete, a ono što vjerujete proizlazi iz vašeg iskustva koje se nalazi u prošlosti, ta misao i taj osjećaj će vas staviti u određeni pokret i taj pokret će kreirati novi rezultat i taj rezultat će biti u skladu s onim što mislite, vjerujete i radite. Ono što mislite, vjerujete i radite. Ovo je jednostavno ona faza za koju ljudi kažu daj, molim te, budi realan. Znači, ako su vaše misli u skladu s vašim osjećajima i ono što činite je u skladu sa vašim mislima i osjećajima, to je ono što najveći broj ljudi zove budi realan. Mi to zovemo zona komfora ili ugode. Zona komforta ili ugode. Ili, ovako, drugim riječima, ako pogledate ekran, vidjet ćete da ona naša X ideja koja nam je pala na pamet je u skladu sa svim onim što znamo do dan danas i rezultat koji proizlazi od toga je u skladu s našim mislima i osjećajima. Drugim riječima, ne radite ništa novo u životu. Da bi dobili drugačije rezultate u životu, morat ćete u prvom redu dozvoliti drugačije misli. I to je ono gdje se kreira problem. Sad, ako pratite ekran dalje, vidjet ćete da svjesni dio uma je onaj dio uma u kojem mi razmišljamo. To je onaj naš kreativni dio uma. Svjesni dio uma je dio uma gdje mi razmišljamo, gdje se igramo idejama, ideje možemo prihvaćati ili ih možemo odbacivati. Drugim riječima, ispričat ću vam jednu malu priču koja će za vas možda biti dovoljno bitna. Negdje 76. bio sam klinac, imao sam otprilike 8 godina. Ne morate sad odmah početi brojati koliko mi sad godina, onda sam imao 8. I tako. Gledali smo televiziju. Na televiziji je bilo jahanje na valovima, surfanje. I ja sam rekao mojoj mami ovako, ja govorim,
što ne bi bilo pametno da na ovu dasku neko stavi jedro. Jer kad bi se stavilo jedro na ovu dasku, to bi bilo fantastično. Moglo bi se ići u drugom smjeru od onog smjera u kojem idu valovi. I moja mama je krenula iz svog iskustva. Ona je zamislila istu sliku kao ja. Kad je ta slika krenula u njezin podsvjesni dio uma, ono što je ona zaključila, gledaj Zorane, što ne misliš da kada bi to bilo moguće, da bi se neko pametniji od tebe već sjetio toga i to isto učinio? Da, jednostavno, ono što se u tom momentu dogodio se clash između onoga što smo razmišljali i onoga što smo osjećali. Ako govorimo o podsvijesti, podsvijest je samo jedan veliki ormar pun sjećanja. Što je, kako se možemo prisjetiti određenog sjećanja? Zato što su za njega zalijepljene emocije i osjećaj. Što je emocija burnija, to je sjećanje jače. Recimo, vrlo lako se možete prisjetiti činjenice što vam se ružno dogodilo prije možda 3 ili 4 godine. Recimo, svi znaju gdje su bili onog momenta kada su srušena 2 tornja u New Yorku. Ja se sjećam da sam ja bio na brodu između Belgije i Engleske jer sam išao za London. A frapantno je da ne znam što sam jeo prošli tjedan u srijedu. Ne znam jednostavno jer mi uopće nije bitno što sam jeo prošli tjedan u srijedu. Bitno mi je. Zbog čega? Zato što najvjerojatnije kuhala moja žena. I s obzirom da je moja žena kuhala, reći vam iskreno koliko god da ju volim i da je predivna, loše kuha. Užasna je kuharica, ali je fantastična žena. Uvijek je nasmijana, uvijek je dobre volje. Nije uvijek, ali pretežno je dobre volje. Ali ne daj Bože staviti u kuhinju. Zato kuham ja. Jer znam da će biti bolje jest. Znači, ako to pogledam, ne mogu se uopće prisjetiti što smo jeli u srijedu, zato što znam da je kuhala ona, ali ne znam više što je kuhala. S druge strane, prije jedno mjesec dana bili smo, ne prije mjesec dana, točno 22.10. Znači skoro 2 mjeseca, bili smo u jednom restoranu sa 2 zvjezdice u Antwerpenu. Fantastičan restoran, jeli smo fantastične stvari. Toga se mogu sjetiti. Zbog čega? Zato što je određena emocija zalijepljena za taj događaj. Znači, idemo iz ponova. Svjesni dio uma razmišljamo i tu kreiramo slike onoga što bi željeli. U podsvjesnom dijelu uma osjećamo kako se osjećamo pri toj situaciji. Ono što tijelo u tom momentu radi, tijelo samo čini ono o čemu razmišljamo i kako se osjećamo. Znači, u svjesnom dijelu uma, i pratite ovo sad na ekranu, birate vaše misli. Vaše misli određuju vaše emocije. Ovo možete lijepo vidjeti ako me pratite. Znači, biramo misli, vaše misli određuju vaše emocije. Sad, ono što će mi najveći broj ženske publike večeras reći, moje misli ne određuju moje emocije. Moje emocije određuju moje misli. Ali nije tako. Vi imate mogućnost izbora i možete izabrati da li želite u glavi vrtiti pozitivnu misao ili negativnu misao. Ne ono kad se prepustite valu emocija i sad što se dogodi. Što more izbaci more van. Nego možete birati misli. Vi se sad možete prisjetiti jednog lijepog trenutka kojeg ste imali u zadnjih 7 dana s nekim koji će vam izvući osmijeh na usta. Zbog čega? Zato što vam je bilo prelijepo. Izabrali ste misao. Na isti način možete izabrati negativnu misao. Ali vi birate. U zavisnosti od onoga što ste izabrali, vaše misli
će kreirat određenu emociju. Osjećat ćete se dobro ili ćete se osjećati loše. A ono što je najbitnije za vas je da u zavisnosti od onoga što mislite i kako se određuju vaše emocije se izražavaju određenom akcijom. Što bi značilo, ako ste loše volje, ako imate negativne misli, ako se negativnim mislima bavite, te misli će sa sobom donesti određenu emociju koja će se izražavati akcijom, a znate kako funkcionirate kad ste loše volje. Ne da funkcionirate loše, nego ne funkcionirate nikako. Koliko vas zna da ako ste loše volje, da vam se jednostavno čak ništa ni ne radi. Samo me pusti na kauču da odleži na ovo dok me ne prođe. Neće vas proći. Zbog čega? Zato što vaša dominantna misao je meni ne ide kako treba. Znači, vaše misli određuju vaše emocije, a vaše emocije se izražavaju akcijom. To sa svoje strane kreira određeni rezultat. I taj rezultat može biti pozitivan ili negativan. Znači, taj rezultat može biti pozitivan ili negativan. I od momenta kad znate rezultat, taj rezultat u vama uvjetuje određenu vibraciju. Znate ono kako se reče, dobra vibra i loša vibra. Znači, ako ponovimo, birate misli, i pratite me na ekranu sad, birate misli, vaše misli određuju vaše emocije se izražavaju akcijom koje kreira rezultate, vi postajete svjesni rezultata, kod vas se kreira dobra ili loša vibracija koja sa svoje strane uvjetuje to da postajete svjesni vaših osjećaja. Nadam se da me možete pratiti. Tek toliko da znate, za one koji ovo budu željeli još jedanput preslušati, stavit ćemo ovo na studentsku platformu gdje već sada ima puno materijala koje možete preslušavati koliko god puta želite. Tek toliko da znate. Znači, ajmo ovo pregledati još jedanput iz početka na drugačiji način. Govorimo o zoni komforta ili ugode. Ako pogledate ekran vidjet ćete, opet se vraćamo na onaj prvi dio, i zona komforta ili ugode je ona zona kad naše misli, naši osjećaji, ono što činimo je u jednom skladu. Problem se javlja od onog momenta, i ovo možete lijepo vidjeti, sad smo stavili dvije ikonice, kad nam na pamet padne nova ideja. Uzeli smo x i y tek toliko da bude nešto različito. Meni inače mrskata, nikad nisam volio matematiku, tako da x i y me uvijek podsjeća na one jednadžbe, ali prešao sam preko toga, možda je to moje uvjerenje, krenimo od toga da je y predstavlja novu misao, znači novu ideju koju imamo. I sad, što se događa kad imamo tu novu ideju i kada trebamo kreirati neki novi rezultat? Ono prvo što se kod nas javlja je rasuđivanje. Rasuđivanje i to po tipu, da li mi je ova ideja uopće pametna? Da li se s ovim stvarno trebam baviti? Da li je to nešto što paše uz mene? Da li je to nešto što me inspirira i motivira? Ovo je ono što činimo. Znači, bitno je prepoznat taj dio rasuđivanja. Pitamo se kako ćemo ovo ostvariti i ono što u prvom redu napravimo
je najveća glupost na svijetu i žao mi, ali moram vam to reći, jer to se meni dogodilo 1.000.000 puta. Padne mi ideja na pamet, sjećate se onoga što sam rekao, pala mi ideja na pamet da se stavi jedro na dasku i ono prvo što sam čuo od moje mame. Mama bi trebala biti, barem po meni, ona osoba koja vas uvijek podržava i koja vas gura napred i koja vam daje, koja vam daje efektivno energije da krenete i koja bi uvijek trebala biti tu za vas kad je vama najviše potrebno. Znači, razumijem bi još da sam pitao susjeda, ali pitao sam mamu. Mama bi mi najviše trebala pomoć. Što mi je mama rekla? A kako ćeš ti? Što ne misliš da kad bi se to moglo, neko pametan bi to već učinio? Zbog čega? Zato što se uvijek pitamo kako kad imamo neku novu ideju. I kad imamo tu novu ideju, ono što stvarno činimo je, umjesto da krenemo korak naprijed i da s tom idejom nešto napravimo i da kreiramo rezultat kakvog bi željeli imat, nama se dogodi potpuno druga stvar. Potpuno druga stvar. Mi umjesto da krenemo na taj put, mi se vratimo nazad na ono mjesto gdje smo bili. I to je ono što mi zovemo teror barijera. Ili zid straha. Kada našu ideju želimo staviti na test, a stavljamo je na test na taj način da se želimo njom poigrati. Je tako, kad se želimo toj idejom poigrati. A poigramo se toj idejom u našem svjesnom dijelu uma gdje kreiramo slike života ili situacije koje bi se mogle dogoditi za nas. Od momenta kad želimo tu ideju progurati u našu podsvijest, jer mora proći kroz podsvijest da bi nas mogla staviti u pokret. Je tako? Od momenta kad želimo tu ideju progurati u našu podsvijest i vidite da Y ideja je sad u našoj podsvijesti, je tako? Ono što se događa u tom momentu je da se naš X počne buniti. To je onaj drugi glas, to je onaj naš ego, onaj koji nas drži na onom mjestu gdje smo danas. Koji nam kaže, ti ćeš šta? Što ne misliš da kad bi to bilo moguće, neko pametan bi se toga već sjetio? I gledajte, meni se puno puta u životu dogodilo da kad god sam imao dobru ideju koja mi je pala na pamet, prvo što mi je prošlo kroz glavu su bile mamine riječi. Što ne misliš da kada bi to bilo moguće, da bi se neko pametan toga već dosjetio? I da se razumijemo, imam fantastičnu vezu sa mamom i ne zamjeram stvarno ništa za ono što mi je rekla, bila je velika škola. Ali činjenica je da mi pitamo za mišljenje ljude oko nas koji nemaju nikakvih dodirnih točaka sa našom idejom. To je naša ideja. Naša ideja. I ako pogledate, od momenta kada želimo tu ideju pretvoriti u fizičku manifestaciju onoga što želimo biti, raditi ili imati, kod nas se javlja efektivno zid straha. Ako pogledate na ekran, vidjet ćete lijepi crveni zid koji se zove teror barijera ili ono što mi zovemo zid straha. Znači, od tog momenta dalje mi osjećamo neugodu. Zbog čega? Zato što u našoj podsvijesti nema nikakvih dokaza da ona ideja koja nam je pala na pamet, ta nova ideja je izvediva. Ne postoji nikakav dokaz. I u momentu kad nam je to palo na pamet i kad smo željeli se poigrati tom idejom i kad smo pitali nekoga za savjet i dali su nam svoj savjet bez toga da li su mislili da li je to za nas pametno ili nije, ono što se kod nas javilo efektivno je briga, strah i neugoda.
Briga, strah ili neugoda. Bilo kakav osjećaj neugodnosti, brige ili straha u tom momentu uvjetuje da se vratimo nazad u onu prvu fazu, u onu zonu komfora koja za nas nije dobra, nije fantastična, ne inspirira nas, ali je još uvijek poznata, tako da na taj način znamo jednostavno da ono što smo željeli, onaj novi cilj, obično se počnemo sami sebe uvjeravati da je to korak daleko više od onoga što bi smjeli, mogli ili imali pravo imati. Znači, vratimo se efektivno na početak, umjesto da ostanemo na onom mjestu gdje smo bili i da se pokušamo nositi sa strahom. I sad ono što je za vas bitno, kako pobijediti strah. Strah se pobjeđuje na sljedeći način. U prvom redu razumijevanje. Zbog čega? Zato ako vidite sa lijeve strane zida imate ovog stikmena gdje gore imate y ideju, u podsvijesti ovaj x malo desno i sad kad ja kliknem vidjet ćete kako pokušavamo tu ideju prenest i izvest da bi se od toga manifestirao određeni rezultat. Mi znamo da su strah, briga i neugoda uvijek tamo kad želimo raditi nešto novo. Znamo. To nam je jasno. Ali s druge strane, isto tako znamo, ako želimo rezultat koji želimo, morat ćemo napraviti nešto više. I u tom momentu morat ćemo, bez obzira na strah, proći kroz zid straha. Bez obzira na strah, morat ćemo proći kroz zid straha da bi tu ideju jednostavno učinili, da bi je manifestirali, da bi napravili korake da dođemo do toga i od momenta kad prođemo kroz zid straha, ono naše staro uvjerenje koje imamo jednostavno nestaje. Vidite da su x-evi nestali. X-evi su nestali i naša nova stvarnost je nova ideja. Što to efektivno znači za vas? Ovo za vas znači sljedeću stvar i jako, jako manje bitna. Od momenta kad znate da osjećate strah, brigu ili neugodu, to vam govori samo jednu stvar, a to je da rastete. To je da rastete, da postajete bolja verzija sebe i da na taj način kreirate novu budućnost. Strah vam ne govori da nešto ne morate činiti. Strah vam samo govori da rastete i da izlazite iz vaše zone komfora. Sutra, ako pogledate ovaj slajd desno, ispod kojeg piše sloboda, je tako? Sutra ova y ideja postaje vaša nova x ideja. Zbog čega? Zato što smo izašli iz zone komfora, proširili smo našu sliku i naša nova stvarnost postaje naša svakodnevica. Zbog čega? Zato što smo to uradili. I ako to pogledamo, sada kad bi išli istu ideju izvesti s ponova, našli bi dokaze u našoj podsvijesti da je to za nas moguće. Našli bi one dokaze za koje će vam 150.000 ljudi reći, ajde budi realan. A što znači biti realan? Realan znači da na osnovu iskustva i prošlosti koje imamo je za nas nešto prihvatljivo i moguće. Ako želite nove rezultate, ne možete biti realni, jer realnost vas je dovela do ove točke u kojoj ste danas. To je taj dio realnosti. Izlazak iz zone komfora sutra će vas dovesti u novu situaciju koja će za vas puno značiti, jer ćete na taj način rasti.
I to je ono što je za vas jako, jako bitno. Evo, mislim da smo došli do kraja večeras. Webinar nije bio dug, ali mislim da vam je bio značajan. Nadam se da vam je bio značajan. Ukoliko ste čuli nešto novo, podijelite to sa drugima. Ukoliko želite čuti još nešto više o tome, dođite na jedan od sljedećih webinara koji ćemo i onako mjesečno držati. Za jedno 2 tjedna, 3 tjedna smo opet zajedno, tako da se na taj način možemo i dalje čuti. Naši mentori će isto držati s vama određeni dio predavanja. Ukoliko znate ljude kojima bi ovo moglo biti od veće vrijednosti, podijelite s njima jednostavno link za pristup ovom programu. Ni manje ni više. Pomozite meni tamo gdje ja ne mogu pomoći sebi. Jednostavno, cilj mi je na ove webinare dovesti što više ljudi. Zbog čega? Zato što na taj način možemo učiniti određenu promjenu. Vjerujem da je promjena moguća, ali isto tako vjerujem da promjena kreće od nas. Od nas ne znači samo od mene, od nas znači od vas i mene. I uz vašu pomoć možemo učiniti puno više toga. Znači krenimo jednostavno od tuda. Ukoliko imate bilo kakva osobna pitanja vezana uz ovaj webinar, pošaljite mi jednostavan mail na zoran@ingerok.com i poslat ću sad poruku svima, tek toliko da je možete vidjeti. Znači preko chata možete vidjeti poruku. Na taj način se možete povezati sa mnom. Postavite pitanje, pokušat ću vam odgovoriti u što kraćem roku. I ukoliko imate predloga za teme koje nisu do sad obrađene, pošaljite ih isto tako. Jednostavno zbog čega? Zato što meni nije cilj da vam dajem predavanja koja su meni značajna, nego mi je cilj da radimo predavanja koje su vama značajna. Ne morate biti sramežljivi, možete slobodno poslati email, drage volje ćemo voditi računa s vama. Zbog čega? Zato što mislim da ovaj način promjene je jedini moguć ako krećemo od onoga što je vama potreba, a ne što je meni. Evo, toliko od mene večeras. Čini mi se da se mi čujemo, ako se ne varam, negdje početkom januara, jer je prva srijeda u mjesecu. S obzirom na moje obaveze i na predavanja u Coaching Akademiji i u Business Akademiji, nisam imao mogućnost to odraditi prvu srijedu. Prošle srijede smo imali predavanja u Coaching Akademiji, tako da nije išlo. Cijelotjedni dio predavanja, tako da nije išlo, ali čujemo se svakako 4.1. I ovo će biti fantastičan webinar. Učinit ćemo nešto ili pokušat ćemo učiniti nešto na temu novogodišnjih rezolucija. Ulazimo u novu godinu, treba će nam novi rezultati, nove promjene. Ukoliko imate nešto što je bitno za vas da izdiskutiramo, postavite mi pitanja i od tuda krećemo dalje. Evo, neću vas više zadržavati. Hvala lijepa što ste bili sa mnom. Zamolit ću vas još jedanput da podijelite link za ove webinare, odnosno za stranicu Premium Lifestyle Cluba sa prijateljima i poznanicima, za one za koje mislite možda bi i njima trebalo ovo. Zbog toga što su imali dosta izazova u životu i možda i njima treba jednostavno da vide da
postoje mogućnosti, da postoje prilike, da postoje šanse i da nisu izgubljeni. Imamo jedno pitanje, što kad nemamo straha, a nemamo ideja? Jako lijepo pitanje, hvala lijepa. Problem kad nemate straha, ne radite ništa novo u životu, što znači da ne rastete. I s obzirom da ne rastete, idete unatrag. Znači postoje dva smjera u životu. Ili unapred, ili unatrag. Ne postoji status quo situacija. Znači, ako nemate straha, ne radite ništa novo, a ideja imate ukoliko bi dozvolili početi razmišljati na način da gledate u mogućnosti. Pokušajte me u tome pratiti. Jako veliki broj ljudi ima jako puno ideja, ali s obzirom kako razmišljaju o tome kako za njih te ideje nisu izvedive, onda se njima uopće ne bave. I s obzirom da se njima ne bave, ne događaju se nikakve promjene kod njih i nema straha. Znači, prva stvar je uključiti jedan od 6 mentalnih mišića o kojima mi govorimo, i to ćemo raditi na jednom od sljedećih webinara, a to je mašta. Znači, što bih željela biti, raditi ili imati kada vrijeme, novac, energija, znanje, godine, da li sam muško ili žensko, da li sam debela ili mršava, da li sam pametan ili nisam, ne bi bile u pitanju. Znači, kako bi onda izgledao moj život? Kada niti jedna objekcija koju danas imam u glavi ne bi bila valjana objekcija. Kada s njom ne bi morao voditi računa. Kakvim bi se onda idejama bavio? Zbog čega? Zbog čega je ovo bitno? Iz jednog jako bitnog razloga. Od momenta kad se počnete baviti idejama, vidjet ćete da postoje načini kako bi se do nečeg moglo doći. Postoje načini kako napraviti korake i kako se približiti cilju. Evo, netko piše najbolji trenutak za akciju je sada. Naravno, najbolji trenutak je uvijek sada. Zbog čega? Zato što je vrijeme jedina valuta zato što je vrijeme jedina valuta za sve ono što radimo u životu. Ok. Zoran piše, najbolji trenutak za akciju je sada, no nije svaki trenutak za sve. Ovo može biti uvjerenje. Kako prepoznati razliku? Zorane, hvala na pitanju. Ono što je jako bitno, u prvom redu, treba prepoznat ono što nas vodi cilju i ono što nas ne vodi cilju. Znači, u prvom redu gledat što me inspirira, što mi daje šansu i priliku da rastem i da se razvijam. Znači, ne možete raditi sve u jednom trenutku i ne možete se baviti svime. Ono što je najveći problem kod ljudi je što misle da 1000 malih stvari čine jednu veliku, a 1000 malih stvari čine 1000 malih stvari i nikad neće biti jedna velika. Znači, ako želite krenuti u akciju, u prvom redu morate se pitati zbog čega. Zbog čega je bitno da krene u akciju? Ono što sad želim postići u životu, zbog čega je to bitno za mene? Što to čini sa mnom kao osobom? I da se razumijemo, ako je odgovor novac, ostanite na onom mjestu na kojem jeste. Zato što je novac motivator kratkog vijeka. Znači, ako nešto činim, zbog čega to činim, kakav to utjecaj ima na mene, kakav to utjecaj ima na ljude oko mene i njihov rast. Znači, kakav utjecaj ima na mene, kakav utjecaj ima na moj rast i razvoj, kakav utjecaj to ima na ljude oko mene i njihov rast. Znači, ima određeni broj pitanja koje se možete pitati i jednostavno na taj način ćete doći do odgovora
da li ono što želite je stvarno ono što želite. Jer, da se razumijemo, ja ne vjerujem da postoje lijeni ljudi, ja vjerujem jednostavno da postoje ljudi koji nisu motivirani da rade ono što su mislili da su motivirani. Ili što je netko njima rekao da misle da bi bili u nečemu dobri. Znači, nije činjenica da će se svako u tome prepoznati. Ponekad ideje koje nam padnu na pamet, pod navodnicima ideje, nisu naše ideje, nego smo te ideje od nekoga naslijedili. Ako je tako, moramo prepoznati da li nas ta ideja stvarno motivira, inspirira. Ili je ta ideja pala na pamet samo zato da bi preživjeli i da bi kreirali određenu egzistenciju. Ako vam je ideja pala na pamet samo da bi kreirali određenu egzistenciju, da bi preživjeli, najvjerojatnije nećete biti jako inspirirani idejom. Tako da se pokrenite i gledajte, ok, što mi daje energije? Što mi daje mogućnost da se pomaknem? Što mi daje uzrok za rast? Ono što je jako bitno je da znate da ono što nemate u sebi ne možete dati drugima. Ako niste dobre volje, ne možete dobru volju dati drugima u kući. Ako niste dobar partner, nećete to moći ni dobiti natrag. Ako niste dobar radnik, najvjerojatnije zato što niste inspirirani. Ne kažem da je to kod vas, stvarno ne. Govorim onako. Ali, pitanje je, i ovo je ono pitanje koje bi trebali zapisati. Ako sad učinim ovaj korak, da li me taj korak vodi bliže mom cilju ili dalje od mog cilja? Pod uvjetom da znate što je cilj. Jer ako cilja nema, svaki smjer u kojem se krećete je dovoljno dobar. Znači, efektivno, ako napravim ovaj korak, ako učinim ovo, ako krenemo u akciju, da li ovo što sad činim me vodi bliže mom cilju ili dalje od mog cilja? I to je ono što je bitno za vas. Andreja pita, kako se odnositi ako partner ne podržava ideju? Jako lijepo pitanje, hvala lijepa na pitanju. Morate se pitati u prvom redu, i ovo je ona nezgodna strana, zbog čega ste s partnerom. Znači ovako, da se ne bi slučajno dogodilo da nakon ovog webinara da se spakirate i da odete. Jednostavno idemo od početka. Ovo neću ni pročitati. Ovako, ako partner ne podržava ideju koja je vama bitna, uskraćuje vam rast. Kako netko tko vas voli i tko želi najbolje za vas može ne podržavati vaš rast? Jer od momenta kad oni kažu to ti je glupo, to ti nije pametno, uskraćuje vam onaj moment učenja. Čak da vaša ideja i ne kreće, neće krenuti onim putem kako treba, ono što je najbitnije za znati da svaki rezultat koji vam se danas dogodi u životu, je tako? Svaki onaj rezultat je prošlo svršeno vrijeme. Od momenta kad ga znate, ne možete više utjecati na njega. Ovo ćete čuti od mene još 1000 puta. Znači, najveći broj ljudi zove određeni rezultat loš ili dobar rezultat. Ne postoje loši ili dobri rezultati. Postoje samo određena iskustva. Ako iskustvo nije onako kako želimo da bude, moramo promijeniti korake da bi došli do onoga što želimo. Ono drugo što je jako bitno za vas i napisali ste, pročitat ću za druge, ne podržava vašu ideju zbog nesigurnosti, razumijem ga. Ali ono što morate znati u tom procesu, da
njegova nesigurnost je njegova nesigurnost iz jednog razloga. Zato što on ne zna koliko ste vi spremni uložiti truda, energije i vremena da bi se vaša ideja manifestirala u rezultat koji je za vas povoljan. I s obzirom da on to ne zna, on sudi iz svoje točke gledišta. Znači, daću vam jedan jako lijepi primjer. Prije jedno 2 godine radio sam sa jednim coachem, s obzirom da imamo coaching akademiju, dosta ljudi prolazi kroz tu coaching akademiju i inspirira druge ljude i drži ovakva predavanja kao što držim ja. I bio jedan gospodin koji je inače radio za željeznice, ali nakon svojih radnih sati imali su jedan beauty salon gdje su ljudi dolazili na različite tretmane od laserom protiv pušenja, masaže, ne znam čega sve. Je tako. I ono što sam ja njemu rekao, ja govorim, Dani, pa kad stigneš raditi u beauty salonu s obzirom da si cijeli dan na željeznici? A on govori, gledaj, ja radim od 7 ujutro do 5 popodne na željeznici, onda dođem kod kuće, presvučem se i od 6 do 11:30 na večer radim sa ljudima i dajem te laserske obrade, radimo na masaži, coaching i sve drugo. Ja govorim, kako ti se uopće da, ja bi krepal kad bi morao tako raditi. Ja govorim, pa to uopće ne može biti rendabilno. To ti uopće ne može, koliko ćeš izdržati. On me pogleda i govori, ali ja zaista uživam u tome. Ono što se vama događa je ono što se meni dogodilo s njim. Kad je on meni ispričao njegov plan i njegovu ideju i njegov način na koji funkcionira, ono prvo što sam ja napravio, ja sam stavio sebe u njegove cipele i rekao sam, nema šanse da ću ja bilo kada raditi tako nešto. Jer ja nisam spreman uopće raditi toliko sati i na način na koji on radi. I ono što vaš partner kaže vama, kad vas ne podržava, on vam jednostavno govori u tom momentu, ja nisam spreman žrtvovati svoje vrijeme i svoju energiju za takav posao i on sa sebe na vas prenosi svoju sumnju. Ok? Ako vam se dogodi da on i vas povuče, znači da ste se prepoznali u njegovoj sumnji. Sad ono što je bitno za vas, što je jako bitno za vas, je zbog čega ideju koju imate, zbog čega je ona bitna za vas. Što to znači efektivno za vas. Kakva osoba ćete postati ako krenete na put do ostvarivanja te ideje? Koliko će vam to dati energije i snage da budete jedna bolja osoba? Ako se bavite tom idejom, šta će to značiti efektivno za ljude oko vas? Jer malo prije govorio sam, kada sam govorio o predavanjima i o svemu, govorio sam da ne možete dati ono što nemate. Ako ste danas nezadovoljni situacijom u kojoj se nalazite i pala vam je nova ideja na pamet koja bi za vas mogla značiti promjenu na bolje, kako ćete se osjećati ako se ne ispratite na taj put? Ako ne odete na taj put? Osjećat ćete se najvjerojatnije loše. Ako se budete osjećali loše, na koji način ćete onda djelovati na ljude oko sebe? Isto u skladu sa vibracijom koju imate. Ako budete inspirirani idejom i onim čiji radite, kod vas će biti dobra vibra. Ako ne budete inspirirani zato što vjerujete da vas je neko doveo u situaciju i odgovorio od ideje, kod vas će biti loša vibra. Što mislite kakva će biti vaša veza? Biće onaka kakva je i neće biti dobra. Zbog čega? Zato što ako ne možete dati svoj puni potencijal,
To je to. S druge strane, ono što je za vas jako, jako bitno, ako ne krenete na put da ostvarite tu ideju, bit će vam žao do kraja života. Lakše je otići na put, napraviti pogrešku i shvatiti da me ta ideja nije toliko inspirirala, nego živjeti u situaciji gdje ćemo se cijeli život pitati, a što da sam krenula na taj put? Što da sam krenula na taj put? Da sam onda barem napravila taj korak. Da sam onda samo imala hrabrosti proći kroz zid straha. Jer ovako, svaki dan vam se vrti ista ideja kroz glavu i to je to. Ok, moram se nadovezati. On bi to podržao, ali ima paniku zbog financije. Naime, ne podržava da bi se nešto ipak moglo napraviti, iako financije to ne podržavaju. Andreja, ovako. Poslat ću vam jedan link. Javite mi se na jedan razgovor, besplatni razgovor, da vidimo o kojoj se ideji radi i budite sigurni, vaša ideja je safe kod mene, i da vidimo što bi to značilo za vašu budućnost i na koji način možemo nešto kreirati umjesto da se da nas nečega bude strah. Znači da krenemo efektivno od mogućnosti umjesto prepreke. Gledajte, za svaku stvar u životu postoji ili mogućnost ili prepreka. U zavisnosti od strane u koju gledamo, vidimo jednu ili drugu. Kod svake ideje postoje prepreke i postoje mogućnosti. Okay? Tu se slažemo svi, ja mislim. Ako gledamo u prepreke, mogućnosti nikad nećemo moći vidjeti. Ako gledamo u mogućnosti, prepreke nećemo vidjeti. U zavisnosti gdje se nalazimo i u što gledamo i što tražimo, to ćemo naći. Ovo se odnosi i na pozitivne i na negativne misli. Gledajte, ako sam u čemu dobar, onda sam u biznisu dobar. I dobar sam strateg. I ako ima bilo kakve mogućnosti da dođete do rezultata do kojeg želite, onda ćemo ga naći. Krenimo od tuda. Ok? Evo. Evo, skoro smo na 35 minuta, sat i nešto. Ukoliko imate još pitanja, postavite ih sada. Ukoliko nemate, neću vas maltretirati pitanjima, ali ukoliko imate još pitanja, postavite ih i pokušat ću na njih odgovoriti. Ukoliko nemate, zahvalit ću vam se još jedanput, kao i prije 25 minuta, za fantastičnu večer. Hvala što ste bili sa mnom. Nadam se da će se ovo prijateljstvo i dalje produžiti i da ćete biti redovni na ovim webinarima. I ono što sam vam rekao, ono što je najbitnije, bitno je da vjerujete u sebe. Vjerujte u sebe i vjerujte u svoj potencijal. Toliko od mene večeras. Hvala lijepa i do sljedećeg slušanja. Hvala svima. Adio.